učenicima koji ove godine proslavljaju 50 godina svoje mature, dakle oni su još davne 74. maturirali i evo došli su nam u veoma lijepom broju. Gotovo pola njih je došlo, bilo ih je 26, a došlo zapravo točno pola, došlo ih je 13 ovdje na ovaj susret. Ovaj susret traje 3 dana, to su predivna druženja. Sa oduševljenjem slušam njihova sjećanja koja su i nakon 50 godina tako svježa. Zahvalan smo im na tom daru njihovog dolaska ovdje, nam to puno u istinu znači. Nama koji danas ovdje radimo u ovoj instituciji, to je ohrabrenje da nastavimo raditi, da odgajamo i dalje takve generacije kao što je ova predivna generacija koja se evo, sjeća svoje škole, ja bih rekao svoje majke i nakon 50 godina nisu nas zaboravili. Na tome smo im veoma zahvalni, to je ujedno nama ohrabrenje i poticaj da nastavimo i dalje raditi, okupljati nove generacije. Ovih dana je upravo upis u novu školsku godinu, tako da se još jednom obraćamo svim roditeljima, na poseban način učenicima koji završavaju ove godine osnovnu školu, 9. razred, da nam se pridruže, da postanu dio ove jedne predivne priče, da postanu članovi ove institucije koja, evo kao što vidimo, ima svoju veoma veliku i bogatu prošlost, svoju povijest, da doživi našu sadašnjost koja, za koju se trudimo također da bude veoma lijepa, da bude korisna mladim ljudima danas, ali zahvaljujući upravo toj prošlosti i sadašnjosti možemo evo, nekako gledati i očekivati svijetlu budućnost koja će objediniti sve ovo što smo do sada radili, tako da ogromna hvala svima onima koji su bili, onima koji danas jesu ovdje i onima koji nam se pridruže u budućnosti kao članovi naše škole. Vinko Hrkač. Ja sam predsjednik udruge đaka Franjevačke klasične gimnazije Visoko iz Zagreba. Ta udruga broji oko 350 bivših đaka koji žive u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, ali širom Europe i Amerike. I imamo vrlo intenzivnu, skoro je ovih 30 godina, kulturnu djelatnost. Objavili smo mnoštvo knjiga, obilježili mnoštvo obljetnica naših profesora i uglednih ljudi iz Bosne i Hercegovine i ove gimnazije. Napravili mnoštvo simpozija, znanstvenih, vijes akademikusa i tako dalje. Objavili zbornike o svemu tome. Objavili smo i memorabilije Bosne Srebrene. To su ljetopisi kroz 4-5 stoljeća franjevačkih ljetopisa koji su oni pisali. To smo snimili sa najboljim glumcima iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. I napravili smo čak jedan film, Naša franjevačka škola, jedan dokumentarni film od 55 minuta. Dakle, puno toga radimo, uvijek puno toga je pred nama. Bosna i Bosna Srebrena i Hercegovina, naravno, su neiscrpna baština koja je sakrivena, koju treba pomalo otkrivati, s kojom treba biti strpljiv. Evo, to je naša misija, kao udruge. A što se tiče ovih 50 godina. Mi smo danas došli tu da se zahvalimo Bogu da smo dobili život, roditeljima da su nas odgojili, da su nas uputili, čak župnicima koji su nas poučili da nas pošalju u jednu gimnaziju. Teška su to bila posljeratna vremena, nisu bila vremena kod danas slobode. Trebalo je imati hrabrost i otići u neko sjemenište bez zdravstvenog osiguranja, bez ikakvih prava i kad završiš gimnaziju, pom pameti, ali nemaš potvrde da se završi išta, kažu smo godišnja škola. I to je danas, prošli smo put, patnju, muku, znanje, a to znanje smo pohranili u sebe, to je danas dio našeg sjećanja, to je dio naših stavova, to je dio našeg identiteta i naravno kad se vratimo nakon 50 godina ovdje i kad se prepoznamo, mi prepoznamo taj visočki duh, taj franjevački duh, taj duh koji ovaj grad, možemo ga nazvati svojevrsni Jeruzalem, bio sam i u medresi gore pa vidim da je i islamska tu vjerska obuka i odgoj jak. Podsjetilo me na one godine kad sam ja tu došao, to je sve bilo puno đaka, puno smještaraca i danas mi ovdje smo se došli napojiti tim izvorištem, tom snagom, i oduprijet se tom zlu koje nas je odavde iščupalo, pa evo, barem u duši nosimo to sjećanje, a nema čovjeka identiteta bez sjećanja. Pa i zaborav je dio pamćenja, što reče naš jedan profesor Šačević, i eto, zato smo danas zajedništvo sretni u prijateljstvu
jer mudrost proizlazi zbog bojaznosti, a mudrost rađa prijateljstvo i zajedništvo i ona je neprolazna, da pače. Ono, sve jače je buhti u nama, što starimo, što odlazimo, što vrijednosti jačaju, što shvaćamo da sve što nije bilo protkano vrijednostima nije vrijedilo ništa. Evo, to je ipak neka životna iskustva i mudrost. Stanko Komšo, evo vidite Komšo, znači Komšo, ali stvarno sam Komšo iz susjedne općine iz Kaknja. Najmlađi sam član ove generacije. Ne znam, završio sam nakon studij, ovdje 4 godine, završio sam studij prava u Sarajevu, živio i radio u Kaknju, u Rudniku, do ovog nesretnog rata, nakon toga sam, poslije rata živim u Zagrebu. Što se tiče ove školovanja ovdje, jako zahvalan period, jako dobra gimnazija, mislim to vjerojatno znate vi ovdje kao lokalci, to je bila klasična gimnazija, ja mislim tada jedina u BiH, stečeno jako dobro znanje koje nam je stvarno pomoglo i u studiju i u radu i evo vidi se i dan danas kroz održavanje svih ovih mogućih kontakata. Neke stvari možda su mogli biti bolje, neke ne, ali jako, jako zahvalan za ovaj period koji sam probao. Ja sam Fragoje Kozovko, dolazim iz Hercegovine, ovdje sam dakle isto bio od 1970. do 1974. u ovoj gimnaziji, poslije sam otišao, studirao sam u Njemačkoj dalje, kasnije sam bio u Austriji, Švicarskoj i jednu godinu isto u Americi, jer sam završio još studij pedagoške psihologije i povijesti i da nije rata, vjerojatno bi bio jedan od profesora ovdje, ali sam uvijek ostao u kontaktu, osobito sa Bosnom i Hercegovinom, jer u Švicarskoj sam zadnjih 25 godina i tamo je 80% našeg svijeta baš iz Bosne i Hercegovine. Tako da sam ja godinama dolazio svake godine i posjećivao, bio sam i u Fojnici, Kreševu, Gučoj Gori, Plehanu, Tolisi, u Hercegovini, Mostar, Konjic i Dubno. A onda i u Hrvatskoj, i u Vukovaru, Udbini, Gospiću i tako dalje, jer sam htio baš ljeti, ljudi kad idu na godišnji odmor, ponesemo uvijek jedan karitativni dar, ali smo se tradicionalno uvijek zadnje nedjelje u 7. mjesecu, ja bih pozvao ljude, uvijek nam bi došlo 100 i tako da bi donijeli jedan dar, ali i posjetili, jer ja sam uvijek ljude pitao što i kako radite i zato sam im baš govorio, evo, lijepo je, tada prije 50 godina 26 nas je bilo studenata, od toga je danas bilo 13, nažalost 9 su umrla, 4 iz zdravstvenih razloga nisu mogla doći, a od tih nas je svećenika samo 5, a ostali su naravno završili druge studije, jer tada se ova gimnazija u tom nije priznavala, pa su ljudi iza svega toga morali još jedan drugi studij raditi. Ali ja kad pričam ljudima o tom vremenu, mi smo ovdje dakle ustajali 5 i nakon molitve i mise, od 6 do 7:30 smo učili ujutru, od 8 do 1 bila je škola, u 1 ručak, od 1:30 do 2:15 sport, iako je kiša bila morali smo šetati, od 2:15 do 4 učenje, od 4 do 5 opet sport, od 5 do 7 učenje, 7 već 8 smo išli u krevet. Naravno da smo šetnje pravili 3 kroz tjedan smo išli, tako poznajemo čitav ova brda, Visočicu, ja sam bio na Visočici sigurno 24 godine, najviše od 50 puta, onda mi je kasnije drago bilo kad su Visočicu spomenuli sa piramidama, premda mi je malo to komično bilo, ali se sjećam, tada smo se čudili kako Visočica upravo izgleda kao egipatska piramida. I tako da mi je drago uvijek doći, korijene te vidjeti i baš sam ponosan kad vidim ovdje da se ovaj prostor ponovo vratio i da imamo djecu ovdje i račite druge vjeroispovjede, račite nacionalnosti, da se ovdje stvara stvarno jedna lijepa atmosfera i da djeca ne samo da uče klasične jezike, nego i da su sposobna kasnije za život.
duši, jel, Petar Andrijanić, pokojni druži, Drago Dujmović, da. Ovdje je među nama, da, prisutan, evo, tako imam Franjo Đogaš, tu sam, Vinko Trkač, evo ga, ti to. Ja, iako koliko imam godina i nije najboljeg zdravlja, ja sam ipak vrlo rado došao danas da vas pozdravim, da evociram lijepe, lijepe uspomene koje imam od početka mog svećeničkog, a bolje rečeno profesorskog djelovanja ovdje u Visokom. Ja uvijek imam najljepše misli, najljepše želje izražaja kad govorim o Visočkoj gimnaziji i o đacima koje sam neobično uvijek volio. Ja sam bio spreman, možda je ovo preveličano rečeno, da svoj život danem nekome od mojih đaka. Uvijek sam bio spreman, ako treba u pola noći, u dva, u tri, u noći, probuditi nekog đaka, ako je potrebno. I mislio sam uvijek na njih. I preko ljeta, i preko školske godine. I ja sam bio vrlo sretan u duši. Ta sreća ne može se opisati. I ja, braćo, moji nekadašnji đaci, vama najiskrenije zahvaljujem na ovim lijepim i toplim riječima koje si posebno ti sada izgovorio. Hvala ti i svima iskrena velika hvala. I ja kao znak male zahvalnosti sljedeće tri svete mise izrazit ću i namijeniti za vas. Neka vas, dragi Bog, svojim božanskim blagoslovom prati uvijek u vašem plemenitom, lijepom, ljudskom, pa mogu reći i kršćanskom životu. Živjeli mi i neka vas Bog još jednom iskreno ponavlja, prati u vašem plemenitom životu. Živjeli. Ja sam u Švicarskoj, pa me je zapalo da profesor jedan dobar sat, jedan tiso, u ime svih nas, da vi ne, da se najbolje.